konkretna i stabilna koalicija u Zagrebu stranke Možemo i SDP-a bit će zapečaćena novim koalicijskim sporazumom idućega tjedna. A u studiju pozdravljam zastupnika SDP-a u Gradskoj skupštini grada Zagreba, Renata Peteka. Dobrodošli. Hvala lijepa, dobar dan svima. Kako ocjenjujete vi ovaj prijedlog koalicijskog sporazuma? Jeste li vi zadovoljni? Osobno nisam, ali vodstvo SDP-a jest. Samim izbacivanjem Viktora Gotovca, kao što ste uvodno rekli, išlo se u tome smjeru da se taj sporazum vrati na snagu. Viktor Gotovac, tadašnji predsjednik, i kolega Terzić, Davor Terzić, koji je suspendiran bio na dulje vrijeme, blizak suradnik Peđe Grbina, su napravili jedan hrabar potez. Oni su, što se SDP-a tiče, otvorili prostor da se sporazum poboljša. Dakle, u toj reviziji sporazuma, da se u novom sporazumu riješe brojna bolna pitanja kako bi se vladanje gradom Zagrebom moglo garantirati da će biti uspješnije. Po meni, ovakav sporazum kao što je sada postignut nije garancija bilo kakvog uspjeha. U njemu nema novih sadržaja. Imamo recikliranje nekih ideja iz prvog sporazuma, imamo predizborna obećanja jedne i druge stranke ili koalicija, imamo neke nove ideje koje su se pojavile u ovih godinu i pol dana. No nemamo nikakve mehanizme kako razvijati to partnerstvo. To je bio jedan od problema u prvih godinu i pol dana. Dakle, u partnerstvo se ulazi sa određenim obvezama, sa određenim pravima. Postoje određeni alati kako djelovati ukoliko neke stvari ne funkcioniraju, i to je izostalo. Zato kažem, ono što je odradio Viktor Gotovac, zapravo, da tako kažem, jednu žrtvu koju je podnio, na kraju nije iskorištena kao prilika, barem što se SDP-a tiče, a bojim se niti što se tiče građana grada Zagreba. Jer, kažem, ako nema alata, ako nema nekog sadržaja... Kakvi bi ti alati bili? Kakav biste vi sadržaj ubacili u sporazum da ste imali priliku? Pa malo izlično sada razgovarati, jer je praktički ovoga sada sve skupa prošlo. Ali prema željama. Ali rekli ste da osobno niste zadovoljni. Pa evo, što ste vi predlagali ili što biste predložili? Predlagao sam brojne ideje od projekata za koje bi se direktno SDP zalagao. Za načine kako funkcionirati na razini vijeća, mjesnih odbora i četvrti, gdje građani, susjedi vide konkretne pomake, da vide da i SDP želi vratiti povjerenje građana grada Zagreba jasnim i direktnim djelovanjem, da može, kada je potrebno, putem tih alata vršiti pritisak kad smatra da nešto ide u krivom smjeru ili da je neka odluka loše pripremljena, da je može vratiti, da je može doraditi, da sam ima snagu, ideju, energiju inicirati neke projekte za koje će se znati da ta stranka se vraća, da ima za nju nade, da se može nametnuti na sceni i da može biti kvalitetan partner. Dakle, ako nema dobre suradnje, kako je to zapravo partnerstvo, ako nema jasno definiranih odnosa? Dakle, ništa se posebno nije dogodilo sa ovim novim sporazumom u odnosu na onaj prethodni. Je li ovaj sporazum uvod u sporazum na nacionalnoj razini, i tko bi tu bio mlađi partner? Moguće da je uvod, jer je gradonačelnik Tomašević često spominjao kako je jedan od uvjeta da on razmisli hoće li sjesti s Peđom Grbinom, da se stabilizira situacija u gradu Zagrebu, što je naravno njemu kao predstavniku izvršne vlasti iznimno bitno. U tom smislu, sada kada se ovaj sporazum potpiše, ali bez njega u ovom periodu vidjelo se da to sve puno bolje funkcionira, kada nema nekih disonantnih tonova, kada nema onih koji predlažu neke prijedloge, kada nema onih koji postavljaju nezgodna pitanja gradonačelniku, onda situacija nekako ide u dobrom smjeru. Ali bojim se da to sve skupa se ne iskoristi kao sredstvo da bi se postigli neki osobni cilj, jer to ne bi trebao biti cilj neke stranke. No, nacionalna razina sigurno će se za sada fokus prebaciti upravo na nju. Izbori se bliže, bez obzira kad oni bili. Rekao sam, Tomašević je to postavio praktički kao uvjet. Prihvaćanje novog sporazuma, prihvaćanje proračuna za ovu 23. godinu. I onda je rekao jasno, tek će onda razmisliti kada se to riješi, hoće li uopće ići zapravo u predizbornu koaliciju i u ozbiljne razgovore sa potencijalnim partnerima. Fokusirani ste uglavnom na Zagreb, ali evo, kada razgovaramo o mogućim tim koalicijama na nacionalnoj razini, spominju se te opcije
da bi SDP išao prema koaliciji s Možemo i stranci Centar, stranci splitskog gradonačelnika, a neki spominju i šire neke koalicije, pa sve do Radničke fronte. Što vi mislite osobno, koji bi bio bolji put? Pa teško je reći, postoji jedna analiza koja je rađena, pa po temeljem tako jednog ozbiljnog pristupa se može reći što se ima smisla, da li jedna uža ili šira koalicija. Da li možda i nešto što se jedno vrijeme spominjalo, anti-HDZ-ovska koalicija, nešto slično što se dogodilo u Mađarskoj. Pa gdje su svi išli, onda? Da se svi išlo, svi su išli protiv Orbana, pa nisu uspjeli, iako su na malim izborima u Budimpešti uspjeli to napraviti, kao jednom testu. Dakle, možda se može i povremeno se razgovara i o tim opcijama. Ili barem ove stranke koje ste vi spomenuli, od Centra prema lijevo, eventualno Most, koji bi se na temi antikorupcije sigurno pronašao sa strankama kao što su Možemo, SDP, Centar i ostale manje stranke. Tako da pitanje je naravno koji su interesi samih stranaka, no ono što mislim kao evo akter sa lokalne razine kada promatram, uvijek kada se pobijedila HDZ bio u jednoj težoj situaciji, a druga stvar, ta koalicija je bila formirana puno prije izbora, možda čak i 2 godine. Nije bilo natezanje hoćemo li uopće sjesti, pa jesmo li sjeli, nismo li, to već traje više od pola godine, nego se jasno dogovorila evo neka kukuriku koalicija, sjećam se, pa su onda svi ti akteri zajedno puhali u isti rog i postavljali određena rješenja, predstavljali se time građanima i dali im do znanja da se u njih može vjerovati, da su oni tim koji može voditi. Ovako, kada pričamo pola godine, hoćemo li, nećemo li uopće sjesti, ako se postavljaju neki uvjeti koji se onda reflektiraju možda na lokalnu razinu Splita ili grada Zagreba, onda čini mi se da to nije neki dobar zalog za dobivanje povjerenja birača, odnosno građana. Da, to ste dobro primijetili, jer zapravo oba puta kad je HDZ izgubio izbore, a govorimo samo 2 puta, 2000. i 2011. koalicije lijeve i lijevog centra tadašnje su u anketama vodile i to i potvrdile na izborima, dok sad zaostaju za HDZ-om, evo SDP, pa upola recimo manji ima rejting od HDZ-a. No, vratimo se na Zagreb, kad govorimo o vlasti, u Zagrebu definitivno HDZ nije na vlasti. Godinu i pol je Tomašević gradonačelnik, vi ste dakle partner u skupštini. Često ste javno i kritični prema toj istoj vlasti čiju većinu činite u skupštini. Kako biste vi sad ocijenili ovih godinu i pol gradonačelnika prije svega, dakle izvršne vlasti? Što je dobro napravio, a gdje je kiksao? Gradonačelnik je imao naravno i dobrih poteza i razlikuje se prilično od bivšeg gradonačelnika u stilu komunikacije. Dakle, tu više ne moramo slušati o uvredama, ne moramo slušati o nekakvim ružnim stvarima, kako se on odnosio prema ženama ili kako se odnosio prema vama novinarima ili prema nama zastupnicima. To su sigurno naravno promjene. Ono što je izostalo je očito jedna grupa stručnjaka, znalaca koji su trebali doći sa gradonačelnikom u ured, kako je on najavljivao, 200-tinjak stručnjaka je iza mene, da preuzmu uopće poluge sve vlasti kako bi se krenulo raditi na promjenama. Jer on dan danas, evo, ima skoro pola ureda tek popunjeno sa novim pročelnicima. Još uvijek su ili sada u postupku ili još nisu niti raspisani svi natječaji za sve urede, a skoro dolazimo do pola mandata. Vrlo je teško sa starim kadrovima provoditi neke nove politike. Ono što me također iznenadilo da je vezano za sustav gospodarenja otpadom, da je izostala jedna jasna vizija, smjer i odlučnost, a i tako u nekim drugim projektima. I onom energijom koju je on zračio prije, nekim idejama koje je iznosio u oporbi, čini mi se da sada više toga nema, da su one izostale. Mi evo nemamo jednu jasnu predodžbu, niti mi zastupnici, a vjerujem niti građani, koji je to neki novi projekt za grad Zagreb, neko novo rješenje koje je donio ovaj gradonačelnik koje će ostvariti u ovom prvom mandatu. Dakle, dosta je tu jednog praznog hoda, sporosti, nesnalaženja, neznanja. A onda se to sve skupa reflektira, vjerujem, i na sam rejting gradonačelnika. Za mnoge projekte, za mnoge situacije, ovo je sada, već sada, izgubljen mandat za Tomislava Tomaševića. Dobro, ima još 2,5 godine. Bez obzira na to, velike, govorim, neke projekte, više ne može realizirati. Nema vremena, mislite, da. Da, dakle, ne može riješiti pitanje Jakuševca.
ne stigne izgraditi Paromlen, što mu je kao ključni projekt koji sada govori. To je opet reciklirani projekt Milana Bandića. Dakle, o Gredelju da ne govorimo. Je li? O Gredelju, to je toliko kompleksno da se naravno rješava desetak godina. Dakle, vrlo teško je pokrenuti. Obećanje je da će se proširiti tramvajska mreža. Mislite da to ne stigne u dvije godine? Stigne. Da. Što se tiče Sarajevske, znači nekih produžetaka i tako dalje, to se stigne napraviti, ali znate zašto? Zbog toga što je to prethodna administracija radila na tome nekoliko godina također. Pa većina projekata su projekti koje možete vidjeti u programima svih stranaka. Ono što se iza Milana Bandića očekivalo i gdje je on za sada, dakle, ima rezultate, a to je da ne pričamo o kriminalu, korupciji, nepotizmu. Za sada tih tema nema da se vežu za gradonačelnika. I to je sigurno dobra promjena i puno bolja situacija u gradu. Ali, dakle, ipak se očekivalo po meni efikasnost u upravljanju, brže rješavanje svih tih nagomilanih problema, to je izostalo i zbog toga. Dosta ste i kritizirali ovaj način na koji se rješava problem otpada u gradu. Uputili ste i u skupštinsku proceduru prijedlog, pa ukratko, što predlažete, što biste mijenjali? Mi smo zajedno donijeli odluke, ja sam također glasao za ovu odluku vezano za novi sustav s otpadom. Smatram da je tu dobrih ideja i pomaka, no smatram da trebamo promijeniti određene odluke vezane za način kako odvajamo otpad na kućnom pragu, u ulicama, u kvartovima i zapravo kako funkcionira infrastruktura koja se postavlja. Odnosno kako se ona financira, ispričavam se. Konkretno, trenutno na širem području centra grada Zagreba, grad Zagreb će investirati u budućnosti u podzemne spremnike, u taj novi model prikupljanja u ulicama, u kvartovima, a izvan toga građani bi sami trebali plaćati, i to isključivo ove bokseve. Po meni, prema ovom prijedlogu koji je sada na stolu svim zastupnicima, grad treba plaćati sve troškove oko infrastrukture, kao što to uvijek činio i do sada. Da li grad Čistoća, nebitno. Sve kante smo uvijek svi dobili besplatno na korištenje. Sada, da li boks, da li nešto drugo, to također smatram da treba osigurati grad. Drugo, da svi sustavi koji postoje, podzemni, polupodzemni, nadzemni itd., trebaju biti uvršteni u odluku, jer mi trenutno imamo samo podzemne spremnike. Neko bi mogao reći, ako netko sad cilja da se samo mogu ti sustavi postaviti, možda će ići i u pogodovanje. Jer zašto je izostavio uopće u samoj odluci sva druga moguća rješenja? I dakle, po meni trebamo ispraviti tu nepravdu da se građani diskriminiraju na mjesto gdje žive u gradu Zagrebu. Svi trebaju imati ista prava, svi trebaju dobiti infrastrukturu. Tek kad dobe svu infrastrukturu, plus kada Čistoća počne dobro i efikasno raditi svoj posao, gradonačelnik može reći, sada imate sve, sada ću početi upućivati kazne, opomene ili kako već s kojim redom ide, jer ne poštujete, a sve vam je drugo osigurano i sve dobro funkcionira. Čini mi se da se, dakle, preskaču neki koraci, situacija sa podzemnim spremnicima se ne razvija dobro, sa boksevima također vidimo brojne primjere i probleme. Smatram da to grad treba preuzeti na sebe, sve to riješiti i da bi to bio dobar put, i to je moj prijedlog koji je upućen zastupnicima. Dobili ste jučer prijeteću poruku, citiram, sretno, pazi preko ceste. Prijavili ste to policiji, no rekli ste da znate osobu koja vam je poslala. Da. Kako je znate, mislim? U trenutku kada sam ja predao upravo ove prijedloge, očito je došlo do jednog uznemirenja. Tako da sam ja to dobio od osobe koju poznajem u tom trenutku i vezano za ove točke koje sam sad predstavio. Za popravljanje sustava odvoza otpada u gradu Zagrebu. Dakle, očito netko smatra da ja uznemiravam gradonačelnika kada predlažem nešto ili kad postavljam neka pitanja, da to ne bi trebao raditi. Ako je netko mislio da ću ja provesti ovaj cijeli njegov mandat na respiratoru, dakle, gadno se prevario. Bez obzira na prijetnje, ja ću uvijek nastaviti raditi i propitkivati, bez obzira što gradonačelnik ne odgovara, i davati prijedloge kao u ovom slučaju. O kojoj osobi riječ, ako je poznajete? Ja sam naravno to prijavio policiji, jer to je upravo ono što me ponajviše uznemirilo. A možete javno reći? Za sada ne, jer je krenula je, znači, jedna obrada. Dobro, ali kad kažete poznajete, je li riječ o osobi iz politike onda? Da, da, znači osobi koja je vezana za vlast u gradu Zagrebu. Aha, vaš koalicijski partner neki?
Pa evo, mislim da sam dovoljno rekao za u ovom znači, slučaju. Znači, povezujete to upravo s ovim prijedlogom sad otpadu da ste dobili... To je direktno povezano. Jer nakon informacije da ja predajem ovaj prijedlog u proceduru, valjda da sam se to usudio, 20 minuta pa, potom, ja dobivam poruku da pripazim kako prelazim cestu. Gospodine Pete, kako vam je neko iz gradske politike poslao poruku sretnom, pazi preko ceste, to nije samo za prijavu policiji, nego je to skandal i za javnost, da ljudi znaju tko šalje takve prijeteće poruke, a u politici je. O tome su upoznati svi u gradu Zagrebu. Ja sam se obratio i predsjedniku stranke. Očekujem i od njega ne samo neku vrstu zaštite, nego koje i reakciju. Stranke? Stranke, čim sam član SDP-a. Peđi Grbinu ste se obratili. Što vam je on rekao? Da se provjeri to sve skupa i da ja sam naknadno otišao i na policiju i prijavio. I očekujem... A znate da je to ta osoba, kako imate broj te osobe u mobitelu? Da. Aha, iz tog broja vam je došla prijetnja. Tako je. S pažnjom očekujemo nastavak toga i evo, nadamo se da ćete nam javiti o kome je riječ kad policija obavi istragu. Pa nadam se evo, da će biti izvidi i da će se to sve skupa provjeriti i rasvijetliti. Ranije sam dobivao bilo poštom, bilo na brisaču bi pronašao neku poruku vezano za neku aktivnost koju sam imao u proteklom mandatu, anonimno, ili s nekog broja i slično na koji ne možete odgovoriti. I neki od tih sam prijavio koje sam smatrao da nisu primjerene, ali ovo je sada jedna stvarno nova razina, da tako kažem. Nevjerojatno mora priznati. Gdje se bojim da je u pitanju jedna vrsta paranoje. Dakle, u gradu da evo se uopće netko drznuo predložiti neki prijedlog poboljšanja, konkretno u ovom slučaju, očito lošeg funkcioniranja sustava odvoza otpada. Nadam se da će policija obaviti svoj dio posla, ali da će javnost saznati ako je točno tko je taj političar ili političarka koji šalje prijeteće poruke sretno pazi preko ceste. Mislim, to čak i da je šala, nije primjereno. Mislim da ne može biti šala, može biti ili teška glupost ili prijetnja. Ja ne vidim baš da bi to šala mogla biti, jer to me podsjeća na onu pripazi na crne velike limuzine da ne bi završio u gepeku. Hvala vam na gostovanju u Newsroomu. Pratit ćemo što će biti s vašim prijedlozima, ali s ovom istragom koju je policija preuzela. Hvala lijepa na pozivu.